uvijek me zanimala informacija da li je Nutella koja je kupljena u Njemačkoj bolja i da li se razlikuje po kvaliteti od one koja je kupljena u Hrvatskoj. Recimo ova tu je kupljena u Hrvatskoj, 750 grama, piše lješnjak, kakao, krem i to sve skupa, što već ide s tim. No međutim, ova druga je kupljena baš u Njemačkoj, piše Guten Morgen mit Nutella. E sad, koja bi bila bolja, ja ne znam, uzeo sam kameru visoke razlučivosti, otišao sam van na danje svjetlo, oblačno, što je najbolje za snimanje. Nadam se da će se ipak to dosta dobro vidjeti razlika, ako ona uopće postoji, ja zaista ne znam. Ovako na prvu, evo iskreno ovako na prvu, mi djeluje, pa ne mogu reći 100%, ali, kao da mi djeluje malo za nijansu svjetlija ova iz Njemačke. Ali to zaista treba biti dobro oko, možda se varam. Mislim da će biti najbolje kada je otvorim. Prvo ću otvoriti ovu koja je kupljena ovdje u Hrvatskoj. Ovo mi nikad nije išlo dobro. A ne znam čemu rade te nekakve. Koliko košta trebalo bi biti da se samo otvara na gumbu, na daljinsku. E sad, to bi bilo to. Sad ja idem škicnut na kameru da vidim da li se dobro vidi boja. Pa sad baš ne znam. Sad ću ja otvoriti onu drugu. Mislim da sam doma, ja bi prst zabio to. Plivo ovo je. Daj me, nemoj. Pogledajte šta se meni desilo. Ne znam. Sad evo da budem iskren, ova mi djeluje puno rjeđa iz Njemačke, a ova hrvatska tvrđa. Sad ćemo mi izumirat lijepo pa ćemo i to sve vidjeti. Znači, ovo je njemačka Nutella. I nekako je, ajmo reći, kao mekanija mi djeluje. A ovo je Nutella koja je kupljena u Hrvatskoj. Sam da provjerim. Da. E, klinci! Luka, dođi ovdje. Daj dođi ovdje, ajde nešto probaj. Dajde probaj ovu Nutellu, ajde probaj ovu Nutellu. Koja je to? Njemačka. Ko da je bitno koja je? Ajde ti probaj pa ti reci koja je. Ajde.